Svjedočit ćemo mi što se tiče premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića. Njihov odnos dalje će biti, ja ću to nazvati, urnebesan. Dosta skandalozan, nimalo smirujući, čak bi moglo doći do jednog intenzivnog verbalnog obračuna, prozivke koja baš nije ugodna za uši. Ne vjerujem da će se to smiriti, da sad ne kažem ono krajnje, ali ne popušta se ni na jednom frontu. Pa uvođenje eura u Hrvatsku, šta će s tim biti? Biće sigurno uveden, ali da li će biti u sljedećoj godini, lila. Ne nadajmo se mi u Hrvatskoj iduće godine nekom pojeftinjenju, to će biti ono trla baba lan, nego poskupljenju koje će vrlo teško ljudi izdržati, ali mislim da smo mi narod koji se nikad ne predaje, nikada. Kutija ili čokolada da košta ne znam koliko, mi ćemo se snaći, izrovat ćemo mi neki dio gdje ona jeftinija. Tako da te cijene zapravo u Hrvatskoj iduće godine nisu toliko bitne. Koliko je bitan, ne da će one utjecati na standard, hoće naravno, koji nije baš u onom obliku u kojem bi trebao biti, nego se radi o tome da će ljudi početi drugačije razmišljati u sljedećoj godini, kao da više ne znaju živjeti. I to je ono što stvara jednu sliku između agresije i katatoničnosti. I ja ću sljedeću godinu zapravo nazvati godinom koja je vrlo bliska izgledu kliničke smrti. Previše će zauzeti prostora, tehnološki napredak, koji će zapravo ići brzinom svjetlosti i mi se u njemu nećemo snaći. Mislim da su, da ta ubrzanost i stvara ovu konfuziju među nama. Malo smo previše predani i preopterećeni tim nekakvim virtualnim svijetom. Zato gubimo tu dozu realiteta u kojem bi mi trebali ostati kao ljudi. Međutim, internet mi je vrlo upitan u iduće godine, jer on uvodi velike novosti u kojima će se svi pronaći, to će biti izum tisućljeća. Međutim, kasnije će to biti jedna vrlo dramatična situacija. Ja bi se manje služila virtualnim dijelom ili tehnologijom. Znači, baš bi to radila po potrebi, zato što zbog zdravstvenog statusa nas. Mi smo ljudi koji nismo svjesni da putem te tehnologije mi dobivamo zapravo jednu dozu promjene naše svijesti. A promjena naše svijesti utječe i na naše zdravstvene tegobe koje se uslijed toga pojavljuju. Jer mi kažemo to je od ovog, to je od ovog, to je od ovog. Ne, to je od prezasićenosti svime i pretjeranim tjeranjem nas kao ljudi koji nismo jednostavno takva fiziologija da bi mi to mogli izdržati, jer mi moramo sporo, mi moramo polako, a nas se tjera u, sad to više nije peta, to je šesta brzina, a bit će i sedma. E nakon toga mislim da će biti rušenje po cesti. Baš lijepa godina. Ne mogu reći da će biti gora, ali neće biti godina u kojoj ćemo mi doslovno uživati ili će doći nekog naglog preokreta pa sunce će obasjati svako biće na zemlji. Ne, ne. Sljedeća godina će biti godina koja će nas opomenuti, ali ovog puta biće. Biće godina ili. Ili ćemo svi stati na loptu i reći to ne može ovako, ili ćemo svi zajedno zaroniti u preduboku vodu iz koje ćemo vrlo teško isplivati, čak i najbolji plivači. Ja bih sljedeću godinu nazvala godinom svjetskog ekonomskog kraha. Znači godina u kojoj će mnoge zemlje doći u pitanje i njihov neću nazvati opstanak, nego njihovo gospodarstvo, ekonomija,
Biće tu jako velikih problema s jednom zemljom koja će iz NATO saveza htjeti izaći. Doći će do jednog vrlo konfliktnog stanja u Ujedinjenim narodima. Da jednog predsjednika koji više, a koji je jako, jako važan predsjednik, koji više nema na sceni, koji jednostavno nestaje. Vidim jako puno elementarnih nepogoda koje nisu pogodne za ovo vrijeme u kojem jesmo. Vidim nas kao ljude koji sve više podsjećaju na zombije. Ali doslovno ono, ne ono filmske zombije koji su u nekim prnjama. Još će se svi jako lijepo oblačiti, svlačiti, jel to je kod nas uzoritost. Ali vidim zapravo jednu vrstu ljudi koja više ne podsjeća na ono što smo mi poznali. I vidim jednu užasno slomljenu komunikaciju. Vidim veliki disbalans u javnom mediju koji će se ne baš tako lako iskristalizirati, gdje će doći do promjene mnogih struktura, gdje su nove reforme u pitanju. Sa nijednom reformom se mi nećemo baš složiti. Velika mogućnost, mogućnost ću naglasiti, podcrtati, jer je samo mogućnost, potencija, da se mi iznenadimo pa da budu parlamentarni izbori. Netko će morati pognuti glavu. Netko ko nema mira u sebi, netko ko zapravo traži možda pogaču koje nema više, prelomila se davnih godina, još prije 2000 godina. Ako netko ne pogne tu glavu, mislim da se nama dobro ne piše. Preživjet ćemo mi to nekako, netko živ, netko mrtav. Ali ti parlamentarni izbori nisu neophodni, ne moraju se dogoditi, ali ako se dogode, opet neće ništa riješiti. To je ono najgore. Međutim, sve se ovo može promijeniti. Ako se objelodani uzrok, ali ako uzrok ostaje skriven kao tajna, e tada možemo računati, pa ja bi to čak potpisala, jako, jako velikim istrebljenjem i ovom civilizacijom koja ide prema dnu i koja ne opstaje ni pod razum. Pa, odnos između Rusije i Ukrajine u idućoj godini će biti onak, nije smiren, oni su na rubu rata. Da li Rusija i Ukrajina iduće godine će baš zaratiti, to je donekle ono. Dva, tri puta, mislim da tu jedna osoba igra jednu ključnu ulogu, malo će onako izgubiti nerve, ali će se i umiriti. Biće tu ono, svi su spremni, to je pripravnost, ali baš rat između Ukrajine i Rusije u idućoj godini nije u obliku u kojem ljudi očekuju, a treći svjetski rat u idućoj godini, ne, nismo mi te sreće, trebamo mi onako laganini odlaziti. Tako da, sve to zajedno što se Rusije i Ukrajine tiče, možemo svesti pomirenje, izmirenje, to bož, pa onda smo mi opet malo ćemo zaprijetiti, pa da li bi zapucali, ne bi li, kud to vodi, tko su saveznici, malo je previše igrača u igri, pa će se stvari ipak nekako balansirati. Iduće godine svijet ili ljudi, koronavirus, bit će vrlo veliki nepo. Ona se zapravo širi, pogoduje zapravo naš organizam. Način na koji mi funkcioniramo, jer to je jedan virus koji je jako teško istrijebiti. Ne samo zbog mutiranja i načina ponašanja tog virusa, nego zbog nepredvidivosti njegove. Radit će se na uzorcima neka nova sredstva, lijekovi, cjepiva, kako god to zvali. Međutim, ono što mene najviše brine, vezano s koronavirus, zapravo je jedan dodatak to. E, to bi mene uplašilo, zapravo već me je.
A to je da bi se uz koronavirus mogla prilijepiti i jedna vrsta bakterije. Ta bakterija je zapravo u suradnji sa koronavirusom mogla bi rezultirati sepsom. Ne vjerujem da će kraj pandemije zapravo doći uopće u obzir, nego će dolaziti do neke vrste remisije tog virusa, ali i ponovnog recidiva. Potpuno istrebljenje ili da taj virus uopće ne postoji više na kugli zemaljskoj ili među nama, među svijetom, ovom civilizacijom, da će se ikad dogoditi? Ne. Mi bi se zapravo morali pridržavati potpuno drugačijih mjera nego što se mi držimo. Taj virus, nazovimo mi njega kako god hoćemo, jel? Ali nije baš takav kojim bi mi mogli ovak stati nogom pa ga zgaziti i reći to je to, dovoljno će biti to, pronalazit ćemo još nešto, jer on naprosto kao da nas čita pod navodnicima i kao da predviđa naš sljedeći korak. Neobično inteligentan.